الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Allahu subhanahu wa ta'ala i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači, Ramazanski post jedan je od pet temelja Islama. Stoga svaki vjernik i vjernica moraju povesti mnogo računa o Ramazanskom postu, kao što također vode računa i o ostalim temeljima Islama, o šehadetu, namazu i drugim temeljima Islama. Moramo o Ramazanskom postu povesti računa kao i ostalim temeljima Islama kako bismo otišli svome gospodaru kao njegovi pokorni robovi, kao muslimani i kako bismo se mogli nadati oprostu naših grijeha i ulasku u džennet. Kako bismo postigli sve ovo, kako bismo vrednovali, čuvali ljubomorno i ovaj temelj Islama, onda vodimo računa o sljedećem. Čvrsto vjerujmo da je post mjeseca Ramazana Allah subhanahu wa ta'ala, naš uzvišeni gospodar, propisao nam, stavio nam u obavezu, učinio obaveznim. Dakle, nije to samo lijepo, preporučeno i slično, već je to obaveza. Obaveza je svakom muslimanu, punoljetnom, umno sposobnom, zdravom, koji je kod kuće, a ne na putovanju, i ženi muslimanki također sve ovo i još da se ne nalazi u menstrualnom ciklusu ili nifasu nakon porođaja, obaveza im je da poste mjesec Ramazan. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ja ejuhalladina amenu kutiba alejkum sijam." O vjernici, propisuje vam se post. Post vam se stavlja u obavezu. Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Faman shahida minkum ash-shahra falyasum." Ko od vas bude kod kuće taj mjesec, ne bude na putovanju, falyasum, neka ga posti. Dakle, da bismo vrednovali ovaj temelj Islama i da bismo ga ljubomorno čuvali, onda čvrsto vjerujmo da nam je Ramazanski post Allah subhanahu wa ta'ala učinio obaveznim. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je također rekao: "Došao vam je mjesec Ramazan, mubarek mjesec, blagoslovljeni mjesec koji vam je Allah subhanahu wa ta'ala stavio u obavezu." U obavezu da postimo post u njemu. Zatim, budimo ubijeđeni da je Ramazanski post jedan od pet temelja Islama. Naša vjera Islam opstoji također na njemu. Bez njega nema Islama. Dakle, ne smijemo ni u kom slučaju poreći obavezu Ramazanskog posta. Allah subhanahu wa ta'ala stavio ga nam je u obavezu i učinio je jednim od temelja na kojima stoji građevina Islama. Moramo prije svega vrednovati našu vjeru Islam i shvatiti njen značaj, da bez Islama nemamo kuda ići i ništa i ničemu se ne možemo nadati bez dini Islama, a din Islam ne može postojati i opstojati osim na svjedočenju da nema drugog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala i da je Muhammed Allahov poslanik, na namazu, izdvajanju zekata, postu mjeseca Ramazana i hodočašćenju Kabe za onoga koji je u mogućnosti. Ovo su pet temelja Islama. Pet temelja na kojima sagrađena je zgrada, građevina Islama. Kao što se prenosi u hadisu Abdullaha ibn Omera radijallahu anhuma, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam: "Bunijel islamu ala hams." Islam je sagrađen na pet temelja. Na svjedočenju da nema drugog istinskog Boga, dostojnog obožavanja, osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Da je Muhammed Allahov poslanik, na obavljanju namaza, izdvajanju zekata, postu mjeseca Ramazana i hodočašćenju Kabe. Zatim,
da bismo ljubomorno čuvali i shvatili pravi značaj ramazanskog posta, onda čvrsto vjerujmo da nam je Allah subhanahu wa ta'ala propisao mjesec Ramazan i post u njemu radi naše koristi. Allah subhanahu wa ta'ala propisao nam je, stavio nam u obavezu ramazanski post radi naše koristi. I sve što nam je Allah subhanahu wa ta'ala propisao, naredio da činimo u našoj lijepoj vjeri dini islamu, to je naredio zbog naše koristi. Sve što nam je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio da činimo, zabranio nam je to opet zbog naše koristi. Allahu subhanahu wa ta'ala naše činjenje dobrih dijela i ostavljanje loših dijela ništa ne može povećati niti umanjiti njegovu vlast. Allah subhanahu wa ta'ala dakle propisao nam je, kao i ostale propise, propisao je ramazanski post zbog naše koristi. On nas najbolje poznaje. Kao što kaže, ela ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Kako da ne zna on, Allah subhanahu wa ta'ala, onaj koji je stvorio, onaj koji nas je stvorio, kako da ne zna u čemu je korist za nas, i on koji je podrobno o svemu obaviješten. On dobro zna u čemu je korist za nas i on nam je propisao ono što nam koristi. Zatim, dok postimo, očekujmo nagradu za svoj post samo od Allaha subhanahu wa ta'ala, ni od koga drugog. Ne budimo od onih koji poste da bi smanjili kilažu, da bi izgubili nekoliko kilograma. Ne budimo od onih koji poste da bi se sačuvali pojedinih štetnih bolesti. Ne budimo od onih koji poste da bi suzbili, sputali svoje strasti. Prije svega, postimo mjesec Ramazan zbog Allaha subhanahu wa ta'ala. Naš gospodar nam je to naredio, stavio u obavezu, u tome je korist za nas i mi se drage volje odazivamo svome gospodaru na njegove naredbe i njegove zabrane. Ne priželjkujmo dunjaluk svojim postom i svakim drugim svojim dobrim djelima. Svim drugim svojim dobrim djelima priželjkujmo samo ahiret. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, vi tražite dunjaluk, wallahu yuridu l'akhira, a Allah vam želi ahiret. Allah vas postiče na ahiret, da tim svojim dobrim djelima težite ahiretu. Stoga očistimo svoju namjeru, očistimo svoj nijet, donesimo čvrstu odluku da postimo samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala, da svojim postom namjeravamo Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. Dok postimo, odazivajući se Allahovoj naredbi na ramazanski post, čvrsto vjerujući da je ramazanski post jedan od temelja naše lijepe vjere islama, bez kojeg islam ne može postojati. Također, vjerujući čvrsto da je u tome korist za nas, i postojeći samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala, ni radi čega drugog, sve dok to činimo tokom mjeseca Ramazana, klonimo se i svih loših dijela, svega onoga što Allah subhanahu wa ta'ala ne voli, čime nije zadovoljen. Klonimo se svih dijela koja srde Allaha subhanahu wa ta'ala, kako bismo na najljepši i najpotpuniji način postili u našem u ovom mjesecu Ramazanu, kako bismo na najljepši način priveli svoj post kraju. Nemojmo zaboraviti, neka nam budu posticaj na što je god moguće ljepši post u mjesecu Ramazanu, neka nam na to budu posticaj riječi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, kada kaže svako dobro djelo koje učini čovjek, Ademov sin, vrednuje se od 10 do 700 puta, osim posta. Allah kaže, osim posta, post je za mene i ja za njega posebno nagrađujem. Allahu akbar. Svako drugo dobro djelo kod Allaha subhanahu wa ta'ala se vrednuje od 10 do 700 puta. Osim posta, kaže Allah subhanahu wa ta'ala u hadisi kuciju, on je za mene, on je posebno za mene, ja za njega posebno nagrađujem. Zato gledajmo kada je naš post samo za Allaha subhanahu wa ta'ala i kada Allah za njega posebno nagrađuje, onda gledajmo da posebno i postimo, da postimo na najljepši mogući način. Kada očistimo svoj nijet, budemo postili na najljepši mogući način, udaljimo se od velikih grijeha, svih drugih i malih čak grijeha, onda možemo se nadati oprostu naših grijeha. Kao što je
oprostu naših griha koje smo ranije počinili. Kao što je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, ko isposti mjesec Ramazan vjerujući da ga je Allah subhanahu wa ta'ala stavio u obavezu i nadajući se Allahovoj nagradi, očekujući nagradu samo od Allaha subhanahu wa ta'ala, njemu će biti oprošteni prethodni grijesi. Dakle, ko isposti mjesec Ramazan, vjerujući da mu je post u mjesecu Ramazanu propisan od strane Allaha subhanahu wa ta'ala i nadajući se za taj svoj post nagradi samo kod Allaha subhanahu wa ta'ala, njemu će biti i oprošteni prethodni grijesi. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da budemo od ovakvih njegovih pokornih robova, koji će se svim njegovim naredbama odazivati čvrsto sa jakom vjerom, s ubjeđenjem, vjerujući da im je to Allah subhanahu wa ta'ala propisao radi njihove koristi i gledajući da sve što čine, pa dakle čak i ovaj post u mjesecu Ramazanu, da ga čine samo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Molim Allaha jalla wa'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama, da nam olakša i pomogne da ovaj post u mjesecu Ramazanu postimo na najljepši mogući način. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi. Allahu, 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 Allahu.